Pozdrav, dragi moji. Evo, nalazimo se kraj jedne smokve koju smo naumili isključiti iz vrta. Naime, to smo pokušali još prošle godine i odsjekli smo grane do zemlje, međutim one su ponovno izbujale skoro 2 metra od zemlje. Smokva nam naprosto nije donosila plodove. Ona je jako lijepo rađala, odmah s početka proljeća, i narasli bi dosta veliki plodovi veličine oraha. I onda odjednom dođe period negdje početkom 6. mjeseca, u roku 10 dana svi bi plodovi otpali sa smokve. Ali zanimljivo je to da su ti plodovi bili dosta veliki, veličine oraha. I tako se desilo nekoliko puta i vidjeli smo da nema šanse i onda smo odlučili da je ipak uništimo. Zadnju godinu prije nego što smo je odsjekli, pazili smo da ima dovoljno tekućine, zalijevali smo je, ali to ipak ništa nam nije pomoglo. I onda smo se prošle godine odlučili da je odrežemo. Ali vidite što je sad problem. Ona ima tako dobro razvijeno korijenje da je u roku 6 mjeseci tako jako izbujala. Ne znamo što je problem da nije uspjela sačuvati plodove. Dakle, zalijevali smo je prošlu godinu jako redovito i tu joj nije nedostajalo vode. Pretprošlu godinu smo napravili, lijepo smo je obrezali, tako da je bila dosta provjetrena i nije ni to bio problem. E sad, da li je tlo bilo problem, to ne znam. Vjerovatno je i nismo uspjeli je sačuvati. Veliki problem uništiti smokvu. I ljudi rade to na različite načine. Ali mi ćemo pokazati na koji način ćemo mi to napraviti prirodnim putem. Za početak, sad ćemo sve ove grane koje su izbujale ponovno odsjeći. Najučinkovitiji i najjednostavniji način je koristiti kemikalije. Ali to svakako nije dobro i nikome ne preporučam. Neki ljudi koriste motorno ulje ili naftu, a to može pak uništiti druge biljke, pa ni to nije rješenje. Često ljudi odsijeku samo grane i nadaju se će biti dovoljno, kao ja prošle godine, ali korijenje i žile nastavljaju rasti. Najveći problem ljudima zapravo stvaraju žile. One su kadre čak 10 i više metara ići od stabla u potrazi za vodom. Smokvino korijenje prirodno raste prema izvoru vode, a taj proces zove se hidrotropizam. Zanimljivo je to kako korijen osjeti vlagu u tlu i onda raste u tom pravcu. Smokva ima izuzetno ukusne plodove i onda je stavljamo blizu kuće, a zapravo smokve često oštećuju zidove, cijevi, septičke jame, jer korijen osjeti vlagu i ide prema njoj. Kada korijen prouzroči štetu, onda ljudi ne pitaju način na koji će nešto napraviti, već jednostavno biraju najlakši i najefikasniji način, a to je da koriste kemikalije da bi uništili smokvu. Smokva je veoma korisna biljka, ali na pogrešnom mjestu može postati ozbiljan problem. I na primjer, evo vidite, sad mi smo odsjekli ove grane, a one na sebi imaju izuzetno zelene mesnate listove, koje naravno možemo iskoristiti. Sušeni listovi mogu se koristiti za pripremu čaja, koji pomaže kod dijabetisa ili probave. Svježi listovi u nekim krajevima koriste se za zamatanje sira ili mesa, jer daju blagi aromatičan miris. A u narodnoj medicini koriste se kao oblozi kod kožnih oboljenja. Da ne bi došli u ovakvu situaciju, moramo prije sadnje izabrati pravo mjesto gdje nećemo doživjeti ovakav problem. Evo vidite koliko su bili debela stabla od prošle godine i kako se
Svud okolo širom raširile su grane iz korijena i počele rasti. Nakon što smo površinski uredili područje gdje je bila smokva, preostaje nam sad drugi dio priče, a to je u zemlji. Mi smo oko Panjeva napravili jedan kanal gdje smo zapravo vidjeli korijenje koje sve ide i na koju stranu se vuče. Evo vidite, s ove strane vidimo kako je zapravo na ovu stranu pronašla vodu. Dok s ove strane nema vode i na onu drugu stranu ima vode, jer vidite kako je pojačano korijenje tjera. Mi ćemo sad to korijenje uredno odstraniti. Maknut ćemo korijenje, porezat ćemo ga svega, kao što vidite lijepo smo ga odrezali i sad ćemo morati podignuti ovu površinu panjeva tako da očistimo zemlju. Evo ga, tu se vidi kako smo te panjeve podignuli i izbacili smo ih van i zaravnali zemljom. Sad na ovom području možemo slobodno zasaditi jednu drugu biljku koja će nam donositi plodove. Eto toliko, dragi moji. Ovdje smo vam pokazali kako je najbolje riješiti se smokve koja nam smeta. Nadamo se da će vam ovaj video pomoći ako se nađete u sličnoj situaciji. Srdačan pozdrav!